Poštovani gledaoci, želimo vam dobar dan. Vi pratite Hroniku općine Stari grad. Počeli su radovi na rekonstrukciji drugog dijela Ferhadije, od ekonomskog fakulteta do apoteke Stari grad. Prva faza radova završena je u julu prošle godine i to na dionici Gradska tržnica Ekonomski fakultet. Vrijednost projekta je 572.000 maraka. Prijedlogom budžeta vlade kantona Sarajevo za ove namjene planirano je 255.900 maraka, dok će ostatak od 316.100 maraka finansirati općina Stari grad. U toku su i radovi na zamjeni polomljenih ploča u Ferhadiji i susjednim ulicama Jelča i Muvekita. Projekat sa oko 5.000 maraka finansira općina Stari grad. Početkom mjeseca započeli su radovi na zamjeni polomljenih ploča u Ferhadiji, od katedrali do Sarača i u susjednim ulicama. U ovom dijelu Ferhadije ploče su postavljene 1997. godine, ali zbog nekvalitetno izvedenih radova svake godine vrši se zamjena ploča koje popucaju tokom zime. Radove sa oko 5.000 maraka finansira općina Stari grad, a izvođač je firma Balkan Kamen. Osim ovog projekta nastavit će se i druga faza rekonstrukcije Ferhadije na dijelu od ekonomskog fakulteta do apoteke Stari grad. Pazite, imamo dvije stvari o kojima možemo razgovarati kad je u pitanju Ferhadija. Jedna je rekonstrukcija drugog dijela Ferhadije koji je počela prošle godine i u okviru koje je urađena jedan dio. A to je znači kompletna izmjena kolovozne površine sa novim granitnim pločama. I to će početi radove vrlo brzo, znači u narednih 15 dana. To je potez negdje od ekonomskog fakulteta do apoteke Stari grad. Drugi dio, kad pričamo o Ferhadije, znači obnova polomljenih ploča na potezu od apoteke Stari grad do Slatkog čošta. U toku zime, uslijed mrazeva, saobraćaja teških kamiona koji dovlače robu i dolazi do oštećenja i pucanja pojedinih ploča i mi sada upravo se rade ti radovi, znači vršimo izmjenu tih ploča, stabilizaciju njihovu, neke se ljuljaju, neke su ispali i tako dalje. Prvi projekat vrijednost je negdje oko 600.000 maraka. Radovi očekuju da će se završiti negdje do početka juna, a ova drugi obnova, znači zamjena ovih polomljenih ploča, ona će se završiti u naredni sedmicu, recimo desetak dana najdalje i to su minimalna sredstva. Rekonstrukcija Ferhadije podrazumijeva mašinsko i ručno uklanjanje ploča, zamjenu podzemnih instalacija, izradu novih slivnika i priključaka na kišnu kanalizaciju, kao i ugradnju novih granitnih ploča od prirodnog jablančkog kamena debljine 8 cm. Riječ je o završnom sloju pravljenom od granitnih ploča, ali prije toga neophodno je uraditi izmjenu infrastrukture. Tako da mi u sklopu tog projekta radimo izmjenu kanalizacionih vodovodnih cijevi, gasnih instalacija, električnih kablova i tako dalje, znači kompletnu jednu restauraciju i rekonstrukciju te ulice. Tako zbog toga je to veoma značajno, jer se to nije radilo od olimpijade. Znači, prošlo je već skoro 30 godina. Za što uspješniju realizaciju ovako važnog projekta potrebna je i kvalitetna saradnja općine Stari grad i komunalnih javnih preduzeća. Pa da vam kažem nešto, ta saradnja je neophodna. Oslanjeni smo jedni na druge, međutim, obzirom na situaciju kakva jest, kao što svi znamo, ne zbog želje za saradnjom, ali zbog financijske situacije koje se nalaze dio tih preduzeća, mi na neki način pokušavamo da premostimo te probleme i evo do sada smo to uspješno rješavali, nadam se da ćemo i u buduće. Nakon završetka radova u Ferhadiji, najprometnija Sarajevska ulica dobit će novi sjaj i ljepši izgled, što je veoma važno zbog svih onih koji posjete glavni grad Bosne i Hercegovine i najstariju Sarajevsku općinu, bilo da se radi o domaćim ili stranim turistima. Najveći broj turista koji dolaze u Bosnu i Hercegovinu ipak završi u Sarajevu kao jednoj veoma interesantnoj destinaciji.
u samom vrhu svjetskih destinacija i utiske koje oni ponesu su ogledalo na neki način nas sviju, znači svih građana države, i samim tim je veoma značajno da ta ulica i sve ulice u Sarajevu i kompletni i Sarajevo i građani budu na najvišem nivou. Povodom Međunarodnog dana žena 8. marta u Ferhadiji su postavljene unificirane tezge. Na ovaj način općina Stari Grad nastoji riješiti problem bespravnog zauzmanja javnih površina tokom praznika. Postavljeno je 25 unificiranih tezgi. Svaki zakupac je upozoren da na tezgama ne smije ništa dograđivati, postavljati najlone, metalne konstrukcije ili kartone. Pojasnili su u službi za komunalne poslove i investicije općine Stari Grad. Dozvoljena površina koja je izdata zakupcima mora se održavati u čistom stanju i ne smije se dograđivati. Tezge su postavljene od 5. do 10. marta ove godine. Starogradski vijećnici su na 4. sjednici usvojili budžet za 2013. godinu u iznosu od 19 milijuna i 212.000 maraka, što je za milijun maraka više u odnosu na prošlogodišnji. Na prijedlog načelnika Hadžibajrića usvojen je i zaključak da se izdvoji 20.000 maraka iz namjenskih sredstava civilne zaštite za obnovu džamije Ferhadije u Banjoj Luci. Ako se računaju projekti kao što su Park prirode, Mevlevijska tekija, Osnovna škola Vrh Bosna i drugi koji se realizuju u saradnji sa Turskom agencijom za međunarodni razvoj i saradnju, ukupna sredstva koja će se trošiti na području Starog Grada znatno su veća od zvaničnog budžeta. Općinsko vijeće Stari Grad usvojilo je na 4. sjednici odluku o izmjenama i dopunama statuta općine Stari Grad Sarajevo. Ovim izmjenama omogućen je izbor i drugog zamjenika predsjedavajućeg općinskog vijeća, te definisano trajanje njihovih mandata i odredbe za razrješenje sa dužnosti koje će se vršiti dvotrećinskom većinom glasova. Sekretara općinskog vijeća bira vijeće, ali u skladu sa Zakonom o državnoj službi Federacije Bosne i Hercegovine i putem Agencije za državnu službu Federacije BiH. Također, izvršeno je usklađivanje statuta sa odredbama zakona o izboru, prestanku mandata, opozivu i zamjeni načelnika općina u Federaciji BiH, kojom je utvrđeno ko zamjenjuje načelnika općine u slučaju odsustva ili spriječenosti. U nadležnosti općinskog vijeća uveden je izbor delegacije u gradsko vijeće, što je vijeće i do sada radilo, ali nije bilo definisano statutom. Izvršeno je usklađivanje odredaba statuta sa Zakonom o principima lokalne samouprave u Federaciji BiH u smislu nadležnosti za utvrđivanje organizacije jedinstvenog organa uprave i donošenja pravilnika o unutrašnjoj organizaciji. Prijedlog budžeta općine Stari Grad za 2013. godinu u iznosu od 19 milijuna 212.000 maraka općinsko vijeće usvojilo je sa 25 glasova za, jednim protiv i dva suzdržana. Usvajanju prijedloga budžeta prethodilo je usvajanje dva zaključka. Da se na ime obnove Ferhat Pašine džamije u Banja Luci sa posebnih sredstava civilne zaštite izdvoji iznos od 20.000 maraka i da se pristupi izradi idejnog i izvedbenog projekta izgradnje puta Dariva Gazin Han, za što će se obezbijediti sredstva u iznosu od 10.000 maraka. Načelnik Hadžibajrić je pojasnio da je budžet općine Stari Grad za 2013. godinu u odnosu na prošlu godinu veći za oko milijun maraka i da je dosta realan. Prioritet će nam biti infrastruktura u ruralnim dijelovima, u centralnom dijelu ćemo se bazirati na sanaciju preostalog dijela ulice Ferhadija, što ćemo pokušati realizovati sa višim nivoima vlasti, te uređenje javnih zelenih površina. Pored toga, ove godine smo skoro dvostruko povećali sredstva namijenjena za poljoprivrednu proizvodnju sa 100.000 na 183.000 maraka. Radi se isključivo o individualnim poljoprivrednim proizvođačima, tako da ćemo tim aktivnostima uposliti više osoba, čime ćemo općenito poboljšati zapošljavanje u Starom Gradu, kazao je Hadžibajrić. Vijeće je usvojilo prijedlog rješenja o imenovanju članova Komisije za priznanja općine Stari Grad Sarajevo. Sejid Škaljić razriješen je dužnosti predsjednika Komisije za poslovne prostore, a umjesto njega imenovan je Mensud Pekmez. Također usvojen je prijedlog odluke o privremenom korištenju javnih površina te prijedlozi zaključaka o prihvatanju sporazuma o saradnji općine Stari Grad sa općinama Mamak, Republika Turska i Kjezanova, Republika San Marino. Verifikovan je mandat samostalne vijećnice Alme Jašarević, a na kraju sjednice vijećnicu se bavili tekućim pitanjima. Predsjedavajući Dodik je pojasnio da se 30 vijećnika izjasnilo za nabavku tableta putem koji će u buduće primati materijale sjednica općinskog vijeća,
dok se samo jedan vijećnik izjasnio da i dalje želi primati materijal u pisanoj formi. Usvojen je zaključak da se pristupi nabavci, obuci i zaduživanju tableta kako bi vijećnici u buduće materijale za sjednice dobijali elektronskim putem. Sredstva za nabavku tableta će se preusmjeriti sa stavke za umnožavanje i pripremu materijala za sjednice općinskog vijeća, a po isteku mandata vijećnici će biti dužni da razduže tablete. Općinsko vijeće Stari grad održalo je tematsku sjednicu na kojoj je razmatran radni materijal zakona o lokalnoj samoupravi. Prema riječima predsjedavajućeg općinskog vijeća Vedrana Dodika, federalni zakon o principima lokalne samouprave stupio je na snagu 2006. godine, a obaveza kantona je bila da u roku od 6 mjeseci izvrši usklađivanje zakona o lokalnoj samoupravi. Aida Bajramović, šef kabineta načelnika, je na sjednici iznijela kompletnu hronologiju aktivnosti poduzetih prethodnih godina po ovom pitanju, uz poseban naglasak na zaključke koje su prošlog mjeseca donijele 4 gradske općine. Za diskusiju su se javljali vijećnici Irfan Čengić, Suljo Agić, Gradimir Gojerin i Nihat Čolpa, te predsjednik Komisije za propise i statut Šukrija Bakšić, a svi su izrazili nezadovoljstvo predloženim zakonom, naročito po pitanju jasnog regulisanja nadležnosti i raspodjele prihoda. Danas smo zakazali, održali tematsku sjednicu na temu radnog materijala predloga zakona o lokalnoj samoupravi kantona Sarajevo. Moram da kažem, kao što je već poznato, da je 2006. godine usvojen okvirni federalni zakon o principima lokalne samouprave, po kojem su kantoni bili dužni nakon 6 mjeseci od stupanja na snagu tog zakona donijeti svoje zakon o lokalnoj samoupravi, što je do dan danas nije učinjeno. Mi smo imali već jednom u skupštinskoj proceduri u ranijem sazivu Skupštine kantona Sarajevo, bio je prednacrt ovoga zakona, međutim nikad nije ugledao svjetlost dana. Mi smo danas tematsku sjednicu posvetili temu ovoga novog predloga zakona o lokalnoj samoupravi, za koji imamo niz primjedbi, i mi smo formulisali određene zaključke koje ćemo poslati kao prilog i svojevrsnoj javnoj raspravi na temu usvajanja ovog zakona. Prije svega mislimo da pored ovog zakona mora donijeti sve drugih zakona koji prate ovaj, a prije svega zakon o pripadnosti javnih prihoda, koji je apsolutno, da bi se ovaj bio primjenjiv, zakon koji je danas razmatran, mora biti donesen taj zakon. Međutim, nismo baš optimistični kako će na kraju sve ovo ispasti i mislim da će još dugo potrebati vremena da ovaj zakon stupi na snagu. Sekretar organa državne službe Dijana Salihbegović podsjetila je vijećnike da je u ovu problematiku uključen i Savez gradova i općina Federacije Bosne i Hercegovine, te da je i Komisija za razvoj i unapređenje lokalne samouprave također podržala zaključke sa sastanka 4 gradske općine održanog 7. februara 2013. godine. U slučaju da se donese ovakav zakon i da se ne izvrši raspodjela prihoda na adekvatan način, dobit ćemo nadležnosti, ali ne i sredstva, i imat ćemo ozbiljan problem sa budžetom, pojasnila je Salihbegović. Sve sugestije i prijedlozi vijećnika koji su izneseni na sjednici bit će obrađeni i upućeni nadležnom ministarstvu kantona Sarajevo kao prilog zaključcima koji su usvojeni. U općini Stari grad potpisani su ugovori o dodjeli stipendija djeci šehida, poginulih boraca, ratnih vojnih invalida i demobilisanih boraca za školsku 2012-2013. godinu. Dodijeljeno je 199 stipendija, 98 za srednjoškolce i 101 za studente. Stipendija za učenike srednjih škola iznosi 80 maraka, za studente 120. Za ovu namjenu iz budžeta općine Stari grad obezbijeđeno je 200.000 maraka. Putem službe za boračko-invalidsku zaštitu općina Stari grad je u septembru prošle godine raspisala konkurs za stipendiranje učenika i studenata za školsku 2012-2013. godinu. Pravo učešća na konkursu imala su djeca šehidskih porodica i porodica poginulih boraca, ratnih vojnih invalida i demobilisanih boraca koji su na redovnom školovanju u srednjim školama i fakultetima u kantonu Sarajevo. Na ovaj način općina nastavlja podržavati boračku populaciju i kroz stipendiranje učenika i studenata, izdvojivši ove godine znatno veća sredstva u odnosu na prethodnu, i to za 98 srednjoškolaca i 101 studenta. Budžetom je za ovu svrhu obezbijeđeno 200.000 maraka. Plan program načelnika za 2013. godinu je
planirao ovaj segment boračko-invalidski dodatne zaštite, pored ovoga što radi ova služba koja je dio jedinstvenog organa uprave, dodatno boračko-invalidsku zaštitu njihovih građana, a to je, na primjer, jednokratna pomoć, izuzetna pomoć za liječenje, pomoć plastenicima, stambeno rješavanje, dodjeljivanje građevinskog materijala, podjela školskog pribora, finansiranje redovne djelatnosti boračkih udruženja i naravno ove stipendije. Ove stipendije su nama najznačajnije i sad u planiranju budžeta na prijedlog ove službe, kao što sam rekao, na bazi iskustva uposlenika u ovoj službi, na bazi svega ostalog, ja lično sam predložio načelniku, jer za 2012. prošlu godinu podijelili smo 112 stipendija, a bilo je budžet planirano 114.000. Tako da je veliki broj aplikanata bio do 400 i nešto, a dobijalo 100 učenika stipendije. Ja sam tražio da se poveća suma tih stipendija, a da se umanje nekim drugima. I povećali smo na 200.000. A stipendije upravo je to ono što ova opština izdvaja, što kažu od srca i s halalom, znajući da će prvo imati korist i opština i načelnik, ti đaci, učenici, studenti svakako zaslužili svojim radom, vizavi njihovi očeva, majki koji su poginuli, boraca koji su se žrtvovali u ratu i tako dalje, a ima i šira društvena zajednica, opština i grad, jer to se uvijek ulaganje i obrazovanje vrati. Evo konkretno sad što se tiče stipendija za 2012. 2013. godinu u skladu s usvojenim pravilnikom na vijeću, kojim su raspisani i propisani svi kriteriji, u nas mogu da se pohvalim s našim pravilnikom gdje su učestvovali 2-3 puta na doradama i tako dalje, sugestije predstavnika boračkih udruženja u vezi iskustava ove uposlenika ove službe, svi vijećnika davali su sugestije, primjedbe, imaju mnogi kriteriji. Kriteriji jedan, uspjeh učenika, takmičenje, pohvale, nagrade, ukupna primanja roditelja, a na primjer kriterija koji ima više od 2 prosječne plate federacije, to je negdje 800 i nešto, 1700, onda ne može, ako ima do 1,5 platu i tako dalje, dobijaju bodove, ako šehijska porodica i tako dalje, pravilnik transparentan, svak se može sabrati odmah i reći šta je to. I raspisan je javni poziv, prijavilo se, evo ovdje imam baš izveštaj komisije, komisije sačinjavaju predstavnik komisije 1 iz službe za boračko-invalidsku zaštitu i na predstavnik komisije, predstavnici boračkih udruženja i predstavnik općinskog vijeća. Komisija tvrdila da se na konkurs prijavilo 247 kandidata, 121 student i 126 učenika srednjih škola. Nakon pregleda prijava komisije utvrdilo je da je od 247 kandidata 29 ne ispunjava uslove konkursa, ne ispunjava uslove ako je dobio negdje drugu stipendiju, ako nije najmanje godinu dana bio pripadnik boračke populacije, da vas sad ne zamaram za to. Od preostali 219 kandidata koji ispunjavaju uslove konkursa, komisija je odabrala 199 kandidata i to 98 učenika i 101 studenta. Znači studentima 120 maraka mjesečno, učenicima 80 maraka. Bili ste svjedoci vjerovatno da je 12. utorak načelnik potpisao ugovore sa dobitnicima stipendije, evo drugi dan odmah ide isplata za ove studente i učenike. Ukupna masa sredstava je oko 200.000, dobit će za 6 mjeseci, nekim je sa srećom, uzdravlju, rahatlju, korisno potrošili. Općina Stari Grad će i u buduće nastaviti sa realizacijom projekata namijenjenih za boračku populaciju, među kojima je i stipendiranje srednjoškolaca i studenata, djece pripadnika boračke populacije. Poštovani gledaoci, pratili ste martovsko izdanje Hronike općine Stari Grad. Hvala za pažnju, novo druženje zakazujemo za mjesec dana. Prijatno, do gledanja.